pacijente i samim tim ćemo znači, smanjiti troškove liječenja naših pacijenata u Beogradu. Pored toga, kao što ste i čuli, naš cilj jeste i da mi imamo veliki broj pacijenata koje liječimo. Znači, 1000 pacijenata leži dnevno u našem kliničkom centru, a 5000 pregledamo dnevno. To je veliki materijal koji mi, nažalost, još uvijek slabo objavljujemo u svijetu. I naš cilj jeste zato i da profesor Lazarević se uključi da uči mlade ljekare kako se pišu radovi, kako se rade naučno-istraživački radovi, projekti itd. Znači da objavimo ovo što radimo i da predstavimo svijetu da je naš klinički centar jedan dobar klinički centar. Dakle, možemo slobodno reći tim savjetnika i konsultanta. Jeste.